Živjeti u Bosni i Hercegovini znači živjeti u uvjerenju da je normalno trpjeti, nemati, pozajmiti, biti hronično željan svega. Nemati težnju ka srećnijem životu, već strahovati od veće nesreće. Došlo je vrijeme za bunt i prevrat, a građani to rade na poseban način. Razlog je ovo što ne valja društveno uređenje. Privatna država. Njih trojica rade šta hoće. I to su djeca vidjela i djeca idu traže Jamie bolje. Loša energija koja se prenosi 20 i nešto godina. I to ljudi više ne mogu da slušaju. Ljudi odlaze vani zato što nemaju da jedu, nemaju čega žive, prosimo, hodamo po gradu, po kontejnerima, vojska, sve. To je zadnja priča ovdje. Iz koraka jedne generacije progovorio je otpor i revolt. U zagrljaj lete uređenim sistemima. Sve više naših doktora, medicinara, IT stručnjaka, zidara u Njemačkoj, Austriji i Sloveniji. Puna je kapa političkih priča o nekom boljem budućem životu, prosperitetu i napretku. Bez obzira na ovako stanje u kojem su rasli posredno i tako dalje, nisu glupi. Oni, zahvaljujući globalizaciji, internetu, vrlo dobro, privatno se obrazuju, educiraju, vide šta se dešava u svijetu i vrlo su hrabri. Hrabrost je uraditi, napustiti Prag i otići u Njemačku, recimo s fakultetom, a tamo početi iznova život kao konobar, kao medicinska sestra, nemam pojma šta već rade. Ali u svakom slučaju politička situacija u Bosni i Hercegovini na neki način sugeriše ljudima da je ovdje neizvjesno stanje, da nema perspektive, da je čak i sigurnost pod upitnikom i da je neizvjesnost od mogućih budućih konflikata, sukoba, pa i onoga što smo već jedan put preživjeli. A od kraja rata Bosnu i Hercegovinu napustilo je čak milion stanovnika. Vlasti ne pokušava zaustaviti silne odlaske jer su svjesni da su mladi politički nepouzdani, nezainteresovani za njihova izborna obećanja. Ne znam, nisam siguran da li ću izlaziti na ove godine na izbore. Amo nema za koga glasati. Ne vjerujemo vlasti, ne vjerujemo nikom. Ljudi koji su preokupirani borbom za fotelje nemaju vremena za socijalni segment društva, smatraju stručnjaci. Tako da nada u bolje školstvo, zdravstvo, zaposlenje iščezava, a poruke sa protesta postaju besmislene, jer nemaju kome biti upućene. Ali odjekivaće ignor status kada se ne bude imalo na koga porez ubirati, zaključuju stručnjaci.